Hrvatski ministar vanjskih poslova Gordan Grlić Radman rekao je u Berlinu kako vjeruje da će se na ministarskom sastanku NATO-a otkloniti dvojbe Turske koja se protivi ulasku Švedske i Finske u NATO savez. Na neformalnom dvodnevnom sastanku ministara vanjskih poslova NATO-a u Berlinu raspravljalo se i o najavama Švedske i Finske o aplikaciji za punopravno članstvo u Europskoj uniji. Danas završava u Berlinu sastanak NATO-a, a razgovaralo se o posljedicama ruske agresije na Ukrajinu te o strateškom konceptu NATO-a koji bi trebao biti usvojen na samitu u Madridu krajem lipnja. Ministar Grlić Radman naglasio je u Berlinu potrebu jačeg angažmana NATO-a u jugoistočnoj Europi, odnosno Zapadnom Balkanu, te je posebno istaknuo krizu u Bosni i Hercegovini i potrebu promjene izbornog zakona kako bi se regulirala ravnopravnost triju konstitutivnih naroda sukladno Dejtonskom i Pariškom sporazumu. Budući da je to isto jedna bila od tema strateškog koncepta koji se treba usvojiti na NATO samitu u lipnju u Madridu, to je strateški dokument koji će jačati sigurnost, euroatlantsku sigurnost, dakle sigurnost na euroatlantskom prostoru zajedno s partnerima koji dijele naše vrijednosti, s kojima mi dijelimo naše vrijednosti. Upozorio sam također i na važnost veće prisutnosti i angažmana NATO-a na Zapadnom Balkanu, a tu sam onda posebno istaknuo Bosnu i Hercegovinu kao zemlju koja također je aspirantica, koja želi članstvo ne samo u Europskoj uniji, nego u NATO-u. Međutim, Bosna i Hercegovina i treba biti članica NATO-a, ali ona treba najprije postati institucionalno funkcionalna. Ona ovog trenutka nije postigla sve te uvjete. Iskazao sam žaljenje, zabrinutost upravo Republike Hrvatske koja je polagala velika očekivanja i naravno i pozdravila i ohrabrivala političke lidere u federaciji prije svega. Pozdravila je i potiče uvijek dobre odnose među Hrvata i Bošnjaka. I duh i slovo Dejtonsko-Pariškog sporazuma kaže da su tri konstitutivna naroda ravnopravni narodi, da se mora poštivati upravo načelo, duh i slovo Dejtonsko-Pariškog sporazuma, njihova ravnopravna zastupljenost u svim tijelima od Doma naroda do predsjedništva, da mogu birati vlastite predstavnike, ne da njima drugi biraju njihove predstavnike. Da još treba se dogoditi i susret na visokoj razini dakle Europske unije sa čelnicima, liderima, političkim liderima Bosne i Hercegovine kako bi se postigao konačni dogovor na zadovoljstvo svih strana koji su uključeni u ove izbore, svih političkih lidera, a prije svega mislim na bošnjačko-hrvatske lidere. Iz Berlina sa sastanka ministara vanjskih poslova zemalja NATO-a za radio televiziju Herceg Bosne Željko Matić.